Vaše novo vozilo opremljeno je besplatnom uslugom poziva kako bi se osigurala vaša sigurnost. Usluga se automatski pokreće samo u slučaju teške nezgode, te vas povezuje s brojem 112, Europskim pokretnim pozivnim centrom za cijelu Europu. Usluga se uključuje pri pokretanju vozila. Ovo zeleno svjetlo označava da je mreža dostupna. Ako se aktiviraju sigurnosne značajke kao što su zračni jastuci, poziv u slučaju nužde upućuje se automatski, bez vašeg djelovanja. Svjetlo upozorenja potom se uključuje kako bi vam pokazalo da je poziv upućen automatski. Ako ste svjedočili nezgodi ili ste sudjelovali u manjoj nezgodi koju senzori vašeg vozila nisu otkrili, poziv u slučaju nužde možete uputiti ručno. Dok je vozilo zaustavljeno, tipku držite pritisnutom više od 3 sekunde da biste uputili poziv. Možete je i dodirnuti 5 puta u roku od 10 sekundi. Kada se uspostavi poziv u slučaju nužde, zatreperit će indikator na prekidaču. Ako se nalazite u području bez prijma mrežnog signala, ovo je kontrolno svjetlo isključeno. Za upućivanje poziva u slučaju nužde trebate prvo pronaći područje u kojem sustav može otkriti mrežu. Tijekom poziva platformi 112, podaci kao što je lokacija i vrijeme nezgode šalju se pozivnom centru i povezujete se s hitnom službom koja je najbliža mjestu nezgode. Ako tako ne ugrožavate svoju sigurnost, ostanite u vozilu da biste uputili poziv. Operator će vam biti na raspolaganju za slanje odgovarajuće hitne službe. Napominjemo da je poziv u slučaju nužde sigurnosni sustav povezan s hitnim službama. Treba se upotrebljavati pažljivo. Napominjemo da ako slučajno pritisnete tipku za poziv u slučaju nužde, poziv možete otkazati tako da tipku ponovno pritisnete na oko 2 sekunde, osim ako operator već nije odgovorio na poziv. U konačnici, ako ovo kontrolno svjetlo svijetli u crvenoj boji dulje od 30 minuta, čim prije se obratite predstavniku tvrtke Renault radi istraživanja mogućeg kvara.